kao što smo čuli predsjednika države ili kršitelja Ustava, jasno da nije istina to što je izrekao da hrvatski vojnici idu u Ukrajinu. I njegov odlazak u, gdje je bio na samitu, jasno je rečeno da i NATO sam jasno je izrekao da nijedan vojnik ne može niti smije ići u ratno područje osim saveznica. Republika Hrvatska ima dodatno ograničenje da hrvatski vojnik niti može, niti se po zakonu Ustava ni po obrani može ići. Predsjednik države je jasno znao i prije, to još jedno pokazuje da laže i da priča neistinu, da koristi ovo propagandno vrijeme svoje kampanje sa svojim saveznicima, da li je to Bulj, da li je to neko od njegovih trabanata koje smo već u nekoliko navrata imali prilike vidjeti. Ovo je vrijeme kad je informacije odlaze iz ureda predsjednika koji stvara pitanja da bi dobivao odgovore koji su već naručeni, da li je to Bulj, Grmoja ili neko, sutra možemo isto očekivati i od kandidatkinje za predsjednicu, tako da ovo je vrijeme kad možemo samo čuti neistine i laže, a predsjednik države je imao prilike na samitu jasno se očitovati o sve što je komunicirano i što je dobio informacije. Međutim, po njegovom običaju, on to nije niti znao, niti smio.